prostorijama Splitsko-dalmatinske županije župan Ante Sanader upriličio je primanje za članove konzularnog zbora, predsjednike vijeća, predstavnike i predsjednike udruga nacionalnih manjina u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Prigoda za ovo druženje je dan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Čestitam svima vama, preko vas, svima vama koji predstavljate dan međunarodnog priznanja. Zahvaljujem vam, evo, što ste svojim dosadašnjim naporima, aktivnostima pomogli i u ono doba kada je trebalo za međunarodno priznanje Hrvatske, a danas za izgradnju Hrvatske države. Svaki narod želi imati svoju državu i tu je tisućljećna težnja hrvatskog naroda za svoju vlastitu državu urodila i stvaranje Hrvatske države, posebno međunarodnim priznanjem. Kad je bilo međunarodno priznanje, tada smo imali legitimitet da smo država koja je priznata od naroda. Poslije toga doživjeli smo teških trenutaka, ali lijepih trenutaka. A danas smo pred vratima Europske unije i u tom smislu, evo, i zahvaljujem svima vama, konzulima, počasnim konzulima, vicekonzulima, predstavnicima nacionalnih manjina i svima vama koji ste dali svoj doprinos u cijelom ovom periodu na putu Hrvatske ulasku u Europsku uniju. To je važan čin, želimo biti dio europskih naroda, zajednice europskih naroda, zajednice u kojoj smatramo smo uvijek pripadali i siguran sam da će, evo, i nedjeljni referendum to pokaza da je to želja hrvatskog naroda, da će opredjeljenje referendumu biti takvo i da ćemo sljedeće godine i svečano ući u Europsku uniju. Hrvatska je 15. siječnja 1992. postala međunarodno priznata zemlja i uspostavila je diplomatske odnose s Njemačkom, državom koja je odigrala bitnu ulogu u priznavanju Hrvatske u svijetu, založivši svoju sveukupnu političku i gospodarsku težinu kako bi pokrenula pasivnu Europu i potaknula ostalih 11 članica Europske zajednice da priznaju neovisnost i suverenitet Republike Hrvatske. Današnji dan, 15. siječnja 1992. bit će zlatnim slovima uklesan u cijelu 14-stoljetnu povijest hrvatskog naroda na ovome prostoru, za nas svetom tlu između Mure, Drave, Dunava i Jadrana. Nakon što je proglasila svoju samostalnost, suverenost i raskinula svoje državno-pravne odnose s bivšom jugoslavenskom državnom zajednicom, Republika Hrvatska postigla i međunarodno priznanje svoje neovisnosti, rekao je te večeri predsjednik Franjo Tuđman u obraćanju naciji preko televizije. Ovo je ipak za hrvatski narod i čak i mislim za sve narode i narod nacionalne manjine jedan od najvećih dana, najveći dan kad je prvi put Hrvatska priznata. Tad sam ja bio u Rijeci u tom momentu i kad sam vidio oduševljenje naroda, znate, ja sam Bošnjak, za mene je bilo malo onako skeptično šta će se dešavati, šta će biti sa mojom Bosnom, šta će ovo, međutim, kako sam tu oženjen, tu sam ostao normalno. Hrvatska je sad moja domovina. Čestitam svim građanima Splita i Hrvatske dan priznanja, praktično dan nezavisnosti Hrvatske, dan državnosti u ime bošnjačke nacionalne manjine, ali ja mislim i u ime ostalih nacionalnih manjina. Toga dana Hrvatsku su za redom priznale Belgija, Velika Britanija, Danska, Malta, Austrija, Švicarska, Nizozemska, Mađarska, Norveška, Bugarska, Poljska, Italija, Kanada, Australija, Francuska, Finska, Švedska. To su već prije učinile Sveta Stolica, Njemačka, Island, Estonija, Litva, Latvija, Slovenija, Ukrajina i San Marino. Zemlje koje su prednjačile u diplomatskim nastojanjima za međunarodno priznanje Hrvatske svakako su bile Sveta Stolica i Njemačka. Vatikanska diplomacija kao prva u svijetu još je 3. listopada 1991. godine objavila da radi na hrvatskom međunarodnom priznanju. Njemačka je priznanjem Hrvatske još 18. prosinca 1991. godine izazvala prijekore, ali i pokrenula nezaustavljivu diplomatsku akciju među ostalim tadašnjim članicama Europske zajednice. Kada su ostale zemlje te organizacije današnje Europske unije priznale Zagreb, Bonn je istodobno s njim već potpisao protokol o uspostavi diplomatskih odnosa. Sljedećih su dana europski pisani i elektronički mediji gotovo bez iznimke pozdravljali odluku svojih vlada. Poslije tog dana zapravo dogodilo se sve ono što je Hrvatska postigla na svom međunarodnom planu. A obilježavajući ovu 20. godišnjicu, ne mogu vjerovati da je već 20 godina prošlo tog dana, to vrijeme stvarno leti, mislim da bi građani Hrvatske trebali biti vrlo ponosni, prisjećaju se toga dana kada su zemlje članice Europske zajednice priznale Republiku Hrvatsku.
jer svjesni smo kolike žrtve je hrvatski narod podnio da ostvari svoj san, da dobije svoju državu i da ta država bude neovisna, demokratska i međunarodno priznana. A ove godine, obeđaravajući ovu važnu obljetnicu, mislim da imamo još dodatni razlog za zadovoljstvo, jer eto, prošle godine, 9. prosinca, potpisan je konačno i ugovor o pristupanju u Europskoj uniji nakon dugih i mukotrpnih pregovora. Izuzev njemačkih medija koji su priznanje Hrvatske slavili i kao njemačku diplomatsku pobjedu, ostali su isticali da su političari sa zakašnjenjem shvatili što se događa u tadašnjoj Jugoslaviji, kritizirajući njihovu dotadašnju neučinkovitost. Savjet mladih Splitsko-dalmatinske županije u suradnji s Vijećem za europske integracije Splitsko-dalmatinske županije organiziralo je okrugli stol o Europskoj uniji. Okrugli stol je organiziran s ciljem iznošenja korisnih informacija povodom nadolazećeg referenduma. Tako je bilo riječi o samoj Europskoj uniji, utjecaju na prava i obveze te životni standard građana i građanki Hrvatske, mogućnostima i izazovima budućeg pristupanja, kao i o predstojećem referendumu. Jedan od govornika na okruglom stolu bio je i dekan Fakulteta političkih znanosti, profesor dr. Nenad Zakošek. Ovom prilikom upitali smo ga i što očekuje od nedjeljenog referenduma. Pa očekujem da će ipak u većem broju na referendum izaći oni koji podržavaju članstvo. Iz toga očekujem pozitivan ishod. Bojim se međutim da jedan dio euroskepse koji postoji među hrvatskim građanima će se izraziti prvo u manjem postotku izlaznosti, znači participacija će vjerojatno biti slabija nego što bi bilo poželjno. I s druge strane, moj dojam da u ovom finišu kampanje pred referendum zapravo ova euroskeptična strana je dosta glasna, dosta prisutna, tako da bi se moglo dogoditi da većina koja će biti za naš ulazak u Europsku uniju bude manja od one koje su recimo ankete sugerirale prije mjesec ili dva. To znači, nadam se ipak da će postotak biti preko 60% onih koji će biti za, a izlaznost nadam se u svom slučaju da će biti preko 50%. Osim profesora Zakošeka na okruglom stolu sudjelovali su i profesor dr. Žarko Puhovski, profesor dr. Petar Bačić, profesor dr. Branimir Lukšić, profesor dr. Zlatko Miliša te magistri Srđan Dvornik i Zoran Malenica. Sam referendum, po mojem sudu, dvojben sa demokratskog stajališta jer nemamo biračke odbore kojima su podjednako zastupljeni oni koji prihvaćaju jednu ili drugu vrstu odgovora na referendumsko pitanje. Međutim, ponavljam opet, podjela društva toliko čvrsta, toliko jaka da je potpuno sigurno, čini mi se, da će omjer biti otprilike 6:4 ili više za ulazak u Europsku uniju. Ovo je bila prilika za informirati se o prednostima i nedostacima pristupanja Europskoj uniji, te da tako informirani građani iziđu i donesu odluku na referendumu.